Radim baterije jedne. Thank you.
kvadrata ovog prova se nalazi 13.005 sjedalica sektoriranih na 4 osnovne tribine. Zapadna ima svoje 4 etaže, od kojih se u prizemlju nalaze naravno sportski segmenti, odnosno domaće gostujuće ekipe, škola nogometa. Na prvom katu imamo jedan divan restoran, fitness salu i kuhinju. Drugi kat su skyboxovi i prostorije za igrače. Ne tako davno smo završili šivanje vlati umjetne trave nekom posebnom tehnologijom hybrid max stitching, što svrstava ovaj travnjak među top svjetske travnjake. Dakle, takve travnjake možemo naći na Santiago Bernabeu, brazilskoj Marakani i parku Prinčeva. Ajmo polako. Vlada, ti već imaš stotinu tih.